Lijep pozdrav, cijenjeni gledatelji. Oko HČSP-ove ekstremno nacionalističke konferencije u znak podrške hrvatskim generalima, koja ima elemente neonacizma, ovih se dana zasluženo podigla velika buka u hrvatskoj javnosti, koja većinom zgroženo reagira na okupljanje stranaka i udruga povezanih s ekstremnom desnicom i nasiljem u Zagrebu. Oglasio se i predsjednik Republike Ivo Josipović, ispravno upozorivši da se u djelovanju HČSP-a može prepoznati znati i govor mržnje, a ni konzervativni dio domaće javnosti, kako komentirate portal, ne bi trebao ostati ravnodušan na činjenicu da je HČSP u Zagrebu pokušao dovesti, recimo, prijatelje Vojislava Šešelja, kao i ljude koji Hrvatskoj odriču teritorijalni integritet i suverenitet. Također reagirao je MUP izdavši rješenje kojim se zabranjuje skup, a takvu odluku priopćio je premijer Zoran Milanović na početku jučerašnje sjednice vlade, ističući svjetonazorske i političke razloge zabrane skupa. Iz inicijative Ujedinjeni protiv fašizma, koji su, to moramo naglasiti, prvi reagirali na najavu spornog skupa, i dalje pozivaju stanovnike Zagreba i, kako oni kažu, sve antifašiste, radnice i radnike, studentice i studente, umirovljenike i nezaposlene na prosvjed protiv fašističke konferencije, i to sutra u subotu u 11 sati na Trgu bana Jelačića. Kako su istaknuli u jednom od svojih posljednjih priopćenja, ovdje se ne radi, kako oni kažu, o sukobu ljevice i desnice, već o protivljenju građana, marširanju fašista iz raznih zemalja uključenih u nasilje prema manjinama i drugim ugroženim skupinama. Vrijednosti antifašizma kao temelj današnje Europe i demokratskog svijeta, to su upravo tematske odrednice u još jednoj emisiji, cijenjeni gledatelji, u sklopu projekta Tisuću zašto o EU, kuće ljudskih prava, financiranog sredstvima IPA info programa Europske unije. Brojna su pitanja i u hrvatskoj javnosti. Kako sam rekao, hrvatska javnost je s pravom vrlo burno reagirala na najavu ovoga skupa, koji je ipak jučerašnjom odlukom MUP-a otkazan. O nekim pitanjima koje proizlaze iz samoga skupa i antifašističkih vrijednosti, koje su vrijednosti i Hrvatske i Europe, u tome će nam u sljedećih 45 minuta u ovoj emisiji pomoći Hrvoje Klasić, socijeka za povijest filozofskog fakulteta u Zagrebu. Hrvoje, lijep pozdrav i dobrodošli. Hvala. S nama je također aktivist i predsjednik Građanskog odbora za ljudska prava Zoran Pusić. Zorane, pozdrav i vama. Evo, možemo odmah na početku komentirati, Hrvoje, ovako načelno, sve ove posljednje informacije, najavu samoga skupa i nekako mnogi komentatori ovih dana s pravom ponovno su u žarište javnosti stavili jedno pitanje koje, nažalost, u Hrvatskoj već godinama izaziva dileme, a to je što bi zapravo trebale i što predstavljaju vrijednosti antifašizma, što to znači kad govorimo da su u pitanju temeljne vrijednosti. Možemo li na početku nekako dati odgovor gledateljima, onako više edukativno? Pa, u stvari, ovo što se događa zadnjih par dana je, nažalost, činjenica da nakon nekog vremena, nakon dužeg vremena, hvala Bogu, se i govor mržnje i neke druge stvari koje smo mislili da su ostale u prošlosti, davnoj, pa ili barem u 90-ima, da su daleko iza nas, ali nažalost vidimo da nisu. I drago mi je što su sve ove inicijative se pokrenule upravo zbog toga što očito da ljudi shvaćaju da govor mržnje nikad ne ostane samo na govoru. Dakle, to nam pokazuju primjeri iz povijesti. Ako ćemo, dakle, ostati na 20. stoljeću i, recimo, upravo na usponu fašizma i nacizma, dakle, govor mržnje bio samo prva etapa. I kada se nju na neki način tolerira, kada se ljudi ponašaju kao promatrači, da se to nas ne dotiče i da ne moramo na to reagirati jer to su ipak samo riječi, onda kreću druge faze kada, dakle, tolerancija sve više i više, na neki način taj prag se podiže i u stvari to onda možemo povlačiti zbilja iskustva iz prošlosti kuda sve to vodi, kuda je sve to vodilo. Dakle, ako igdje možemo i moramo slušati povijest kao učiteljicu života, onda je to svakako u ovom primjeru, u ovom slučaju.
Da, mi u stvari s antifašizmom u zadnjih 20 godina smo na vi. Mi, dakle, nije da ga ne poznamo, ali nismo baš ni na ti. Kao što je moj kolega često puta isticao, mi smo najčešće, kad govorim mi, govorim dakle, na nekakvu opću sliku, antifašisti s figom u džepu. O antifašizmu su danas, dakle, postoje vrlo kontroverzna, vrlo kontradiktorna stajališta. Mladi danas mogu čuti često vrlo tvrdnje koje na neki način relativiziraju, pa čak i revidiraju prošlost. Međutim, ono što je važno, vi imate službene, neki dan sam čuo na jednoj televiziji kako je rečeno da se iza ovoga ipak stoji svega 50-ak ljudi. Ne, iza fašizma i za negiranje antifašizma ne stoji 50 ljudi u Hrvatskoj. Stoji puno veći broj ljudi još dan danas. Neki su dobro skriveni, neki to ističu možda u užim krugovima, ali osobno sam svjedok da su u nekim gradovima stranke koje su bile na vlasti imali u svojim kancelarijama plakate Nezavisne države Hrvatske, dakle do Drine, Ante Pavelića i tako dalje. To su dakle stranke koje su vladale i koje su parlamentarne stranke u Hrvatskoj. Ne generaliziram, niti mislim da su svi u tim strankama za takva, ali dakle ne možemo govoriti niti o 50-ak ljudi. Ja sam iz Siska, grada koji bi trebao biti posebno ponosan ne u hrvatskim, nego u europskim i svjetskim okvirima, kao grad u čiji su građani odlučili se suprotstaviti. Pa čak i tu možemo spomenuti tu činjenicu, dakle, čak bez nekakvog poziva komunističke partije, bez dakle uplitanja u tom smislu, što je kasnije bilo i predmet različitih prijepora, ali dakle grupa ljudi se odlučila pobuniti protiv fašizma, otišli su u šumu kraj Siska, osnovali prvi partizanski odred. Dakle, mi danas taj dan obilježavamo, namjerno kažemo obilježavamo, ne slavimo ga, ne slavimo ga, nego ga obilježavamo kao dan antifašističke borbe, pri čemu on ni u Sisku ništa ne znači, a kamoli u ostatku Hrvatske. I tog dana se okupe službeni predstavnici, dođu u šumu Brezovicu, postave vijence. Međutim, o tom tog dana se ne organiziraju nekakvi sistemski organizirani događaji koji bi podsjetili što se to dogodilo, protiv čega se to krenulo i koja je važnost tog događaja. Tako da mi još imamo puno toga, bez obzira što je dakle već prošlo 20 godina, kako nam je taj događaj i više od 20 godina, kako je taj događaj i ta ideja u Ustavu, ali mi u principu, osim što smo to stavili u Ustav, u praksi mi ideju antifašizma često ignoriramo, omalovažavamo, revidiramo i ono što je najgore, poistovjećujemo sa nekim drugim idejama koje su civilizaciji donijele samo zlo. Zorane, vas bi upitao zašto još uvijek po pitanju antifašizma hrvatsko društvo je prepuno dilema. Pitam vas, s obzirom da nam je još u svježem sjećanju ono što se događalo sa trgom žrtava fašizma i cijelom inicijativom koja je zapravo bila naročito tijekom 90-ih da se vrati to ime tom trgu. Zašto je još uvijek tome tako? I upravo na temelju tog iskustva, ali također danas neke kolege nabrajaju i neke druge stvari, tipa da su pune 4 godine od 2000. do 2004. u Slunju je zapravo stajao spomenik ustaškom zločincu Francetiću i zapravo pune 4 godine antifašisti su bezuspješno, sjetimo se, tražili od Račanove vlade da pronađe način kako bi uklonila spomenik. Nakon toga to se ipak dogodilo u vladi premijera Sanadera. Upravo temeljem tog iskustva zapravo, Zorane, možete li nam reći u koje se sve kriju opasnosti iza jednog ovako najavljenog skupa? Pa mislim da su građani u Hrvatskoj, kao ste vi napomenuli, to dobro prepoznali. Neki više instinktivno, jel, da je skup, kao god se on nazivao, jel, koji
u suštini zagovara neke od najmračnijih strana ljudske ličnosti i ima veze sa realizacijom nekih događaja koji spadaju u najgore dijelove povijesti čovječanstva uopće koje su govorili u 20. stoljeću, da su ljudi na to osjetljivi. Međutim, postoji ta jedna šizofrena situacija. Mi ste ovdje govorili, govori se često o vrijednostima antifašizma. Ja bih prije to nazvao vrijednosti, moralne vrijednosti u čijoj obrani je antifašizam nastao. Te vrijednosti su zapravo opće ljudske vrijednosti. Njih prihvaćaju neke velike religije kao svoje i onda se govori o kršćanskim vrijednostima, makar su te vrijednosti postojale prije kršćanstva kao opće ljudske vrijednosti. Glavna stvar je bila da je fašizam i svojom teorijom i svojom, posebno svojom praksom probao te vrijednosti zatrti. Jel? Da je proglašavao čitave skupine ljudi manje vrijednima koje automatski onda u krajnjoj konsekvenci kad takvi pokreti, vrlo slični pokretima i strankama koje su sutra htjele, koje su danas i sutra htjele tu demonstrirati u Zagrebu, vrlo sličan njima u doba svojeg nastajanja. Kad je takav pokret došao u posjed apsolutne moći, onda su krajnje konsekvence bile i logori za istrebljenje. Ova situacija kod nas, meni se čini da se godi iz sljedećeg razloga. S jedne strane, malo tko od građana će odricati važnost tih općih ljudskih vrijednosti kao što je sloboda, kao što je jednakost građana, kao što su priznavanje, dakle nerazlikovanje ljudi po rasi ili spolu, barem danas. Nećemo naći puno ljudi koji će to osporavati. Međutim, sam antifašizam, borba protiv fašizma i nacizma, ustaštva ovdje, je 90. godina prikazana kao nešto što je nerazdvojno vezano za komunizam i to kad se govorilo o komunizmu, onda se odmah pokazivalo na njegove najgore strane, na Staljina, na bolševizam, na logore u Sibiru ili ako hoćemo neke logore koje su tamo postojali i u Jugoslaviji poput Golog otoka. A ne na jednu borbu na kojoj bi normalan čovjek trebao biti ponosan, jer su u trenutku kad je ta borba izgledala sasma bezizgledna, kad su nacistička Njemačka izgledala apsolutno nepobjediva, ljudi na ovom teritoriju, u Hrvatskoj i u ostalim dijelovima bivše Jugoslavije, protiv svih rezona, protiv svih izgleda, ustali u obrani nekih vrijednosti za koje ja mislim da ako je za išta vrijedilo otići u oružanu borbu, onda je to vrijedilo za obranu tih vrijednosti. Te vrijednosti su se u krajnjoj liniji uvijek svodili na to da branite nemoćne ljude koje jedan monstruozni režim hoće samo zbog njihovog rođenja, njihove vjeroispovijesti, što god hoćete, istrijebiti. Hrvoje, za vas to nije dilema. Vi ste vrlo jasni kad se pred vas postavi ova dilema o kojoj gospodin Pusić govori, a to je može li se hrvatski antifašizam odijeliti od komunizma? Ja sam to često naglašavao.
Mislim, naravno da se on može odijeliti jer nisu svi antifašisti bili komunisti. Naravno, ili gotovo većina ili svi komunisti su bili antifašisti. Međutim, ono što treba naglasiti, i tu je danas spor, odnosno to se često pokušava relativizirati, da se odvaja komunizam od antifašizma. Antifašističke borbe u Hrvatskoj bez komunističke partije ne bi bilo. Sviđalo se to nekom ili ne. Mi stvari, nažalost, gledamo često u Hrvatskoj iz prošlosti van konteksta prostora i vremena. Mi o Jugoslaviji, o Titu, o događanjima u vrijeme socijalizma u stvari govorimo zbog događanja iz 90-ih. Događanje iz 90-ih, rat koji se dogodio, krvavi rat, je u stvari kod velikog broja ljudi izazvao jednu averziju prema zvijezdi, prema Jugoslavenskoj narodnoj armiji, prema imenu Jugoslavija zbog tog raspada. I onda se često, uglavnom nekritički, odnosi prema događajima iz prošlosti, jer svi oni koji kritiziraju Tita, Jugoslaviju, pa onda i antifašističku borbu, u stvari nemaju prave argumente. Mislim, ne kažem da nije bilo argumente, ne kažem da je u toj zemlji i u sustavu sve funkcioniralo, ali kažem samo da, dakle, često te kritike se ne baziraju na argumentima. Reći ću vam jedan drugi primjer. Danas mladi u Hrvatskoj, kad im kažete ili kad oni kažu četnik, oni ne misle na četnika Momčila Đujića, niti na četnika Draža Mihajlovića. Oni misle na četnike koje su viđali po ulicama Vukovara 1991. Oni misle na četnike koje su viđale u okolici Srebrnice ili, ako hoćete, po Kninu, Bani i tako dalje. Dakle, to je za njih simbol četnika. Kao što mladi u Srbiji danas, kada se kaže Ustaša, ne misle na Maksa Luburića uglavnom, nego misle na ono što je u tom trenutku se, recimo, 1991. godina, kada su viđali razne ustaške uniforme, pjesme koje su veličale ustašluk i tako dalje. Dakle, da se samo vratim i s tim ću završiti. Mnogi su imali šansu 1941. godine podignuti antifašističku borbu, odnosno odupreti se fašizmu i oružano. Ovo što kaže kolega Pusić je točno. Dakle, to je bio jedan čin hrabrosti u tom trenutku. Kao što mnogi kažu, od 1941. do 1945. godine partizanska vojska je na sebe odvlačila više divizija njemačkih nego što je to, recimo, u Africi, dakle, što su američki i engleski korpusi. Dakle, u tom trenutku je trebalo imati hrabrosti. To je u tom trenutku imala komunistička partija. Ona je pokrenula antifašistički ustanak. To ne znači da tu komunističku partiju trebamo uspoređivati sa komunističkom partijom 48., 52., 62. ili tako dalje. U tom trenutku mnogi su imali tu mogućnost, i HSS između ostalog, ali je HSS između ostalog sa Kraljem, dakle, dio HSS-a je ostao, dio je otišao u partizane, dio je kolaborirao sa ustašama, a dio je otišao sa Kraljem i bio kao ministri u kraljevoj vladi, pa su između ostalog podržavali i onoga koje je predstavljao jugoslavensku vojsku u otadžbini, Dražu Mihajlovića. Dakle, mnogi su imali mogućnost povesti borbu protiv fašizma u vidu Njemaca i Italijana i u vidu ustaša, četnika, Ljotićevaca i tako dalje, ali to nisu napravili. Samo čas, možda dvije rečenice o ovome u vezi sa komunizmom, to se često uspoređuje. Ja mislim, ako ćemo biti probati ići malo dublje u povijesti i ono što se zbilja dogodilo, ja mislim da su hrvatski, odnosno jugoslavenski komunisti u to doba imali pod navodnicima veliku sreću da je Hitler napao Sovjetski savez koji mjesec poslije napada na Jugoslaviju. Tako da su oni bili riješeni onih dilema koje su, na primjer, imali francuski komunisti. Jer je u doba kad je Hitler napao Francusku bio vrlo snažan pakt između Staljina i Hitlera. Jel? I poruke koje su dolazile tada iz Moskve su bile apsolutno da to nije nešto što se komunisti trebaju miješati. Sam Staljin je rekao, jedna od njegovih izjava, poslije dobivenog rata, je bila da je Hitler bio jedini čovjek koji ga je prevario i jedini čovjek kome on vjerovao. Mislim da su mentalni sklopovi Staljina i Hitlera bili dosta blizu.
i da su oni jedan drugoga dobro razumjeli i Hitler je zbog nekih svojih pogrešnih kalkulacija na kraju napao Sovjetski savez. Međutim, što se tiče Komunističke partije Jugoslavije, njoj se često predbacuje da je ona išla u rat samo zbog toga jer zbog Sovjetskog saveza. Ja mislim da to nije točno. Ja mislim komunisti u predratnoj Jugoslaviji su cijelo vrijeme bili izraziti antifašisti. Međutim, komunizam je bio jedna, posebno u Rusiji, koji je imao veliki utjecaj na sve komuniste, komunističke partije izvan Sovjetskog saveza, je bila jedna rigidna, jednostranačka ideologija koja nije trpila nikakve disidente i nikakvo odstupanje od glavnog tog smjera. I mislim da je u Drugom svjetskom ratu ono što je Komunistička partija Jugoslavije napravila u Drugom svjetskom ratu bio zapravo njezin zvjezdani trenutak. Da je to bilo, kad bi izdvojio iz njezine cijele povijesti, smatrao bi da je to njezino najveće dostignuće, ta jedna požrtvovna borba i to da su oni uspjeli biti drugačiji od svih kvislinskih ili manje kvislinskih pokreta koji su se od ustaša i četnika uglavnom koji su se na ovim područjima pojavili. Hrvoje, kako zapravo, to je uvijek također dilema, zapravo tretirati te teme iz suvremene prošlosti. Pogotovo kad se kao u ovom aktualnom događaju sada najavi skupa susreta ekstremnih desničarskih stranaka zapravo tako prelamaju i ulaze u dnevnu politiku. Je li mislite da su dobro svi reagirali i zapravo kako ocjenjujete temeljem te zapuštene javnosti svega zapravo što vučemo iz 90-ih, a negdje sam u jednom od prethodnih pitanja naglasio kako komentirate ovako burnu reakciju javnosti, možda po prvi puta kada govorimo o vrijednostima antifašizma u Hrvatskoj i zapravo kako se nositi s tim temama iz suvremene prošlosti sa ovim nasljeđem o kojem ste i vi nešto govorili, ove najsvježije ovaj. Ja predajem inače na fakultetu i često sam dakle svakodnevno sa studentima i vidim i kod njih dosta dilema, dosta nepoznanica koje nose iz prethodnog školovanja, ali nažalost iz opće klime u društvu. Gdje se dakle pjevanje određenih pjesama u kojima se spominju leševi koji plivaju po rijeci Neretvi, obješeni ljudi, Maksovi mesari, ili gdje se na stadionima potpuno normalno, dakle bez kažnjavanja, još uvijek kliče za dom spremni, ili gdje nekakvi ljudi iz javnog života govore da se u Jasenovcu izvodila mala Flora Mi, da je za dom spremni stari hrvatski pozdrav i tako dalje. Naravno da su mladi zbunjeni često. Ono što mene u ovoj situaciji, kada me neko pita što mislim dakle, o tim eventualno strankama koje su se trebale pojaviti, ja u stvari sam vrlo zbunjen da još uvijek postoje ljudi, odnosno pristupam tom problemu na dvije razine. Svakako, ograničimo se na Hrvatsku, svakako da postoji jedna grupa ljudi koja nije zadovoljna narativom koji je stvaran od 45. do 90. godine. Ja podržavam to. Dakle, ljudi se s pravom mogu pitati da li je sve ono što je u sustavu koji je bio jednopartijski, koji nije dopuštao slobode koje su dopuštale neke druge demokratska društva. Da li je obiteljski narativ bio negdje? Apsolutno. Negdje apsolutno. I u potpunosti drugačiji. Dakle, da ljudi propituju pa kažu dakle, da li je sve to, ja apsolutno to podržavam. Dakle, ne. Od 45. do 90. godine sve što je historiografski, politički rečeno, napisano, posebno i o daljoj prošlosti, a posebno o toj novijoj prošlosti, da li je sve korektno, ispravno, točno? Nije. Da li su prešućivani zločini koje su učinili i
hrvatski i jugoslavenski antifašisti, točno je. Da li je bilo i kasnije zastranjivanja, i to je točno. I dakle, ako postoje ljudi koji žele kritički analizirati to razdoblje i koji zbog toga mogu reći da na neki način imaju nekakvu averziju prema tom periodu zbog toga što misle da nisu dobili potpunu istinu, pa čak i to mogu prihvatiti. Međutim, ono što je moje pitanje svima, ne u hrvatskoj javnosti, nego u svijetu. I sad ću biti pomalo, možda jer mislim to često sa studentima govorim, da li treba ići na onu metodu da to sve nekako upakiramo u nekakve laganije teme i tako dalje, tako dalje. Međutim, mislim da kod mladih pali nešto sasvim drugo i zato ću sad biti pomalo možda šokantan. Koji su to ljudi koji danas veličaju i kliču onima koji su bili u stanju žene trudne rezati im trbuhe, vaditi djecu, koji su bili u stanju malu djecu bacati i nabijati na bajonetu, što su recimo radili ustaše. Oni koji su bili u stanju, kao Ante Pavelić, se hvaliti sa kutijama punih ljudskih očiju. Dakle, koji su to ljudi danas koji mogu reći da je takav sustav bio nešto što oni podržavaju? To još uvijek ne znači da moraju reći aha, ali i to su radili i ovi i oni. Jesu, radili su i drugi. Nemojte podržavati ako ne želite druge. Okrenite se budućnosti, gledajte na prošlost ovakvu i onakvu. Ali ne možete i ne smijete veličati taj sustav, to društvo, dakle tu političku opciju koja je dopuštala ove stravične zločine. Ako postoje ljudi koji, kao što sam rekao, na onoj prvoj razini, koji žele kritički analizirati prošlost sve skupa, to sve prihvaćam i s takvim ljudima mogu se upustiti u polemiku. Ali ako postoje ljudi, kao što čujemo ovih dana na televiziji, koji negiraju da se u Jasenovcu išta dogodilo i koji mogu reći da to što su radili Maksovi mesari, a dakle da su klali djecu, žene i tako dalje, ako postoje takvi ljudi, onda ti ljudi ne mogu biti predmet istraživanja povijesne struke. Oni su predmet ne samo jedne grane u medicinskoj struci, nego više različitih grana i njima se trebaju zbilja baviti neki drugi stručnjaci. Ja se tim ljudima niti mogu, niti želim baviti. Zorane, neki od takvih ljudi su vrlo često, nažalost, u Hrvatskoj imali i političku moć. I zapravo, je li možda sad vrijeme da analiziramo otkud zapravo uzrok svega toga, cijele te šizofrene situacije, jer ova naplavina, mislim, dovoljno je ovih dana bilo zapravo čitati o kakvim se najprije ekstremnim desničarskim skupinama radi, što oni sve zastupaju u svojim zemljama. Mislim da čak ovaj prostor ne bi za to ni koristio. Pa onda zapravo s druge strane argumente Hrvatske čiste stranke prava zapravo o tome o čemu ste i vi, Hrvoje, govorili, što je bio Jasenovac, što se tamo sve događalo, znači potpuno negiranje genocida i holokausta. Međutim, javnost je, kako to, Zorane, vi komentirate, taj smrad, te naplavine, s čime smo zapravo dosta dugo bili suočeni u političkom životu i generalno u javnom životu Hrvatske, ovaj put je vrlo zanimljivo reagirala, vrlo su bile oštre reakcije običnih građana i građanki ove zemlje. Formirala se cijela jedna građanska inicijativa i zapravo na kraju je, i ja bih rekao, i politika bila prisiljena reagirati, iako je upitno kako bi reagirali. Nekako išlo je sve po onoj staroj hrvatskoj navadi iz 90-ih. Svi su to htjeli odšutjeti. Matica nije imala ništa, nikakvi problem da se to organizira na početku u njenim prostorijama. Nekako mediji su čak, ne znam jesu li uopće do kraja osvijestili, tome su sve do jučer zapravo prilazili kao dvijema stranama. Pa imamo s jedne strane inicijativu protiv skupa, a s druge strane imamo ove koji su za taj skup. Kako zapravo sve to danas komentirati? Prvo, ta relativizacija tih zločinačkih ideja je jedna, nažalost, konstanta u hrvatskom društvu tamo još od 90-ih. I to je bila kao reakcija na postojanje komunističkog sistema. Samo komunistički sistem 80-ih je bio
apsolutno neprepoznatljiv ili neusporediv sa komunističkim sistemom, recimo kasnih 40-ih ili ranih 50-ih. To su bili sasvim drugi sistemi. Jel? Tu je postojala sigurno mogućnost jedne evolucione, promjene koja se nažalost nije dogodila. Međutim, ti problemi nisu od jučer. Ti problemi nisu vezani niti za fašizam, niti za nacizam. Oni su postoje, prate kao jedna mračna strana ljudske ličnosti kroz cijelu povijest. Kad pogledate spaljivanje vještica, kad pogledate pomanjkanje bilo kakvog osjećaja prema, recimo, nevjernicima u nekoj sredini koja manjinu tretira kao takve, gdje su bili najstrašniji zločini prema tim ljudima počinjeni uz pokroviteljstvo države i u pokroviteljstvo crkve. Čini mi se da postoji ipak nekakav napredak. Da postoji ipak nekakav napredak nacističke i fašističke ideje 30. godina je dobar dio Europe prihvatio kao svoje. HČSP se ovdje zgraža kako se neki ljudi, oni tu će sada naravno to i na vladu koja je zabranila ovaj skup, proširiti kako oni se neevropski ponašaju. I jer su u pitanju evropske stranke. Evropske stranke. I da to... Točno. Točno, to jesu evropske stranke. Samo se sjetimo da je u toj istoj Evropi Hitler došao kroz demokratske izbore na vlast, da su fašizam i nacizam nikli u Evropi i da je Evropska unija nikla na neki način kao pokušaj da se jedanput stane na kraj ratovima i stane tak mogućnosti da takvi pokreti ojačaju iznad snage, recimo, na kojoj je danas HČSP. Pokreti poput nacizma, poput fašizma, u početku da pače imali su neke stvari protiv kojih ne možete imati. To su u suštini bili radnički pokreti. Nacizam je kratica od nacional, socijalist, Arbeitspartei. Fašizam je, Mussolini je u početku bio socijalista. Dakle, imali su neke ideje o kojima se može sasvim ozbiljno raspravljati kao za svoje vrijeme napredne. Ono što je bilo apsolutno, ja mislim, i koje čovjek ipak mora učiti iz iskustva i može danas prepoznati onaj čas kad imate jedan politički sistem kod kojeg cilj opravdava sredstvo, kod kojeg su pojedinci samo sredstvo u veličini i u veličanju mita države, to ako se nemate posebno veliku sreću, će vas odvesti u velike probleme. Meni se čini da Evropska unija jeste nastala na vrijednostima, ponavljam, u čijoj obrani je antifašizam nastao i da je isto tako neke vrlo neke ideje i neke pokrete koje su nastali u Europi, to samo po sebi ne znači da su oni dobri i da ih ne treba prepoznati kao veliku opasnost i za ove ideje i za opstanak same Evropske unije. I to što kažu čelnici HČSP je zapravo točno. U današnjem Evropskom parlamentu postoje takve stranke, postoje takve ideje. To, po mom mišljenju, se koji puta gura po tepih, koji puta mu se ne pridaje dovoljno velika ozbiljnost. To je
opasnost ne za Europsku uniju i za sve normalne ljude. Imam još dva pitanja, dvije važne teme. Volio bih da oba dvoje budete malo kraći i mislim da su vrlo važne teme. Zorane, vi ste načeli jednu od tih tema, a to je, govorimo znači Hrvoje o tim vrijednostima antifašizma na kojima je sazdana Europska unija, zbog kojih je i nastala da se negdje u povijesti opet takvo nešto ne bi ponovilo. Kako zapravo uskladiti te vrijednosti? Interesira me vaše mišljenje i zapravo, s druge strane, da li uvesti restrikciju političkih prava onih koji to negiraju, kao u slučaju ovih stranaka? Mislim, to se opravdano postavlja. Evo, i u ovom trenutku i u Hrvatskoj, kad govorimo o nekim političkim strankama, njihovim inicijativama, imate li odgovor na to pitanje? Mislim da je gospodin Pusić rekao ključnu riječ, odnosno ključnu rečenicu na samom početku. U principu, ne treba govoriti o antifašizmu. Antifašizam je odgovor na fašizam. Fašizam je zlo. I dakle, sve što nije fašizam, dakle, svaka reakcija na zlo je dobrodošla i protiv zla se treba boriti. U određenom trenutku, dakle, 30. godina ili i ranije, nastaje jedan pokret koji se tome odupire. Odupire se ideji fašizma ili kasnije nacizma. Pa govorimo o antifašizmu. Mi danas ne trebamo robovati, ako nas to već toliko opterećuje, ne trebamo robovati nekakvoj kvalifikaciji antifašizma. Mi živimo u modernom demokratskom društvu u kojem treba razvijati dijalog, toleranciju, mir, suživot, priznavati pravo drugima i drugačijima. I mislim da tu nema puno nikakve filozofije, dakle nema tu nikakvih potreba za raspravama o antifašizmu ili fašizmu. Dakle, jednostavno, ako razvijamo ove vrijednosti o kojima sam sad govorio, koje su na neki način uvažavaju svijet, uvažavaju ljude oko nas, uvažavaju različitost, onda nemamo problema. Ali kad god postoji, dakle, netko ko ograničava tuđu slobodu, ko u ime vlastite slobode je u stanju ubijati, širiti svoje teritorijalne aspiracije i tako dalje, ne moramo mi to govoriti o fašizmu. To je jednostavno loše. Dakle, imamo nešto što je dobro i nešto što je loše u razvoju čovjeka, u razvoju društva i toga se trebamo držati. Zorane, interesira me zapravo i vaš stav o tome kako na neki način uskladiti ove vrijednosti o kojima govorimo, a koje su naravno i evropske, ali su prije svega hrvatske vrijednosti zagarantirane Ustavom u Hrvatskoj i zapravo o političkim pravima onih koji negdje to ipak negiraju. I ja bih da, evo, pročitao bi u skladu s tim zapravo i reakciju, pa onda možemo također i to komentirati, jer idemo prema kraju i na to je bilo dosta reakcije, na tu reakciju premijera Milanovića. On je rekao da se radi o hrvatskim strankama, ajde, ali s obzirom da se radi o stranim koje pozivaju na progon Srba, Roma i grabež teritorija, takve hinte u Hrvatskoj neće proći. Tomislav Klauški kaže, ok, Milanović nas je evo sad zaštitio Međimurje od Mađara, glavni zagrebački trg od stranih ekstremista, međutim, postavlja se pitanje da li je hrvatske građane zaštitio od fašista, jer kako on kaže, oni će vrlo brzo ti evropski napustiti Hrvatsku, međutim oni hrvatski će još dugo ostati i koristiti svaku priliku da promoviraju pravo kolektiva da bude ispred prava pojedinca, pravo nacije da bude iznad zakona i pravo, pod navodnicima, naših zločinaca da budu iznad njihovih žrtava. Kako negdje sve to? Pa prvo, ovi naši koje ste vi nazvali fašisti, bi se na to uvrijedili, vjerojatno bi tužili neke od nas da ih nazovemo fašistima, jer makar oni imaju vrlo sličan mentalni sklop. Oni bi se odlično slagali sa svim ovim mogućim obrazima i 1389. i Srbije. Oni imaju vrlo, vrlo slične ideje, jedino što su ono kao plus i minus. Jel? Jedino što polažu pravo na iste teritorije i mrze jedne druge, ali način na koji razmišljaju je vrlo sličan. Tako da, što se tiče tih etiketa, nacizam, fašizam, treba samo vidjeti kakve stavove određene stranke i određene grupe zastupaju. Recimo, dobar primjer mi se čini su četnici u doba Draže Mihajlovića, koji su počeli kao jedna organizirana snaga koja se nije predala i koja se mislila načelno boriti protiv Njemaca
gerilskim ratovanjem. Međutim, svojim postupcima, posebno prema muslimanima u Bosni, gdje su ono palili sela, ja sam 2005. kad su Amerikanci dodijelili posthumno nekako, odnosno uručili unuku Draže Mihajlovića nekako odlikovanje koje mu je još Truman dao, jer su četnici 44. kad su se već i Njemci probali naći veze sa saveznicima, su spasili nekakve američke avijatičare. Onda sam našao i napisao pismo američkom ambasadoru ovdje i da proslijedi State Departmentu o tome kako su, naprosto izvješće Draži Mihajlovića, gdje njegovi komandanti mu javljaju kako su izvršili naređenje, ubili 1200 muslimanskih kao boraca, a ostalo 8000 nešto su bile žene, djeca i starci. U izvještaju piše. Dakle, oni, i sad, vi možete se zvati kako god hoćete. Ako radite takve stvari, to je fašizam. I nema o tome više diskusije. Tako je slično i sa različitim ovim strankama koje mogu govoriti da su one evropske stranke. Je, konačno ovaj, kako se zove, u Norveškoj koji je pobio 70 Norvežana, tek tako, i sigurno isto Evropejac, i sigurno je u Evropi Brelik. Tako je i ovdje. Ako vi zastupate nasilje, progon manjina, to su stvari koje su naprosto predstavljaju fašizam kako god vi sebe kao stranku nazivali. Ova reakcija premijera Milanovića, ja mislim da mi naravno trebamo biti zabrinuti prije svega za stranke i pokrete kod kuće. Jer to vam je slično kao bolest i prijetnja izvana. Obično je organizam, a i država, je puno osjetljivija na takve pojave kad su unutarnje, nego kad su izvanje, srećom, barem za sada, i u ovom okruženju. Kad sam već spomenuo bolest, a i kolega je o tome govorio kako neki od tih ljudi koji zagovaraju takvu vrstu nasilja su više u bile više za psihijatriju. Ja mislim da i takve stranke, i to nije uopće ni na Hrvatsku, to je opća pojava u svijetu, da naprosto jedno 5-10% stanovništva, ovisi o trendu, predstavljaju, ozbiljno ugrožavaju društvo u kojem one postoje. Predstavljaju neku vrstu društvene bolesti. Oni se vrlo često predstavljaju sami sebe kao najveće patriote. Nacisti sigurno su smatrali da su veliki njemački patriote. Šta su napravili njemačkom narodu, koliko je Njemaca stradalo zbog njih, samo Njemaca, da ne govorimo drugih. Znamo, dakle, bili su najgora stvar koja se njemačkom narodu mogla dogoditi. Ali to mnoge, nažalost, ne uči. Hrvoje, vrlo kratko. Ja bi se ipak recite. Vrlo kratko. Treba najprije počistiti u vlastitom dvorištu. Situacija u Hrvatskoj nije alarmantna, već u okruženju je puno gora, ali kao što sam rekao na početku, mržnja počinje sa govorom, a završava sa djelima i trebamo sad dok još na govoru, trebamo to spriječiti jer nas to povijest uči. Ja vam se zahvaljujem. Hrvoje, vama. Zorana, također i vama. Na ovoj emisiji u sklopu ovog projekta EU Info, ja mislim da je izuzetno važno, osim o otvorenim pregovorima, o ulasku Hrvatske u Europsku uniju u tom tehničkom smislu, da je vrlo važno govoriti o tim vrijednostima koje u konačnici zajedno baštinimo i koje Hrvatska unosi i obogaćuje u Europsku uniju. Mi ćemo sada na kraju, cijenjeni gledatelji, ove emisije u sklopu ovog projekta pogledati jedan kratki filmski podsjetnik na neke od stvari koje su moji sugovornici naglasili i govorili u večerašnjoj emisiji. O
tom zlu fašizma zapravo, ali i o svemu onome što se kroz neofašizam ili kroz bilo koji ekstremizam i danas može pojaviti tu pokraj nas. Zorane, o čemu se zapravo radi? Jedna rečenica. Da. O tome, to radi se o ubijanju, brutalnom ubijanju mađarskih Židova od strane mađarskih kvislinških organizacija. Čiji nasljednici će se ovih dana po Zagrebu? Ja vas upozoravam da u filmu pogledate oznake na rukavima tih mađarskih fašista i vidit ćete da se gotovo ne razlikuju od oznaka koje ima Jobbik, koji je trebao marširati sa tim oznakama po Zagrebu. Zorane, hvala na ovom kratkom filmu kojeg smo dobili zahvaljujući židovskoj općini u Zagrebu. Još jednom hvala vam na gostovanju. Hvala i vama, cijenjeni gledatelji. Do našeg sljedećeg susreta. Hvala lijepa. Udaš čakost. Ajde!